najave stožera da će uskoro uslijediti model ili cijepljeni ili samo preboljeni. Znači da će se testiranje u siječnju izbaciti iz ove mogućnosti, što ni prema Europskom sudu za ljudska prava presudi, odnosno odgovoru na tužbu Zambrano protiv Francuske, pitanje je bi li se moglo održati, jedan od ključnih argumenata upravo mogućnost testiranja da bi se mogle održati ikakve COVID potvrde. Dakle, treba reagirati na vrijeme i ograničiti rad stožera. Kako planirate sa... ...vikend objaviti točan datum početka prikupljanja, a to će se dogoditi dakle idući tjedan. Ali za vikend objavljujemo datum prikupljanja i ovaj dan završetka, dva tjedna traje prikupljanje potpisa. S obzirom na ovo što je najavio Marija i broj volontera, jasno vam je što će se dogoditi i kako će ovaj referendum završiti, ali ponovno ponavljam ono što je Marija istaknuo, nećemo se upustiti, pozivamo sve ljude koji smatraju da se stožer ponaša na jedan način koji nije zakon. ...mišljenje u javnosti koje dijele i mnogi ustavno-pravni stručnjaci, da se ovakav tip odluka koji ograničava sloboda i ravna prava naših građana ne može donositi mimo zakona i da bi se takve odluke trebale donositi u Saboru. Svi su do sada kritizirali, a mi smo odlučili djelovati. Kada se ovakve odluke donose, mi želimo da o njima odlučuje narod, jer naše demokratsko ustrojstvo upravo proizlazi iz naroda, stoga narodu treba vratiti vlast u ovoj situaciji, ali i vratiti vlast Saboru kao najvažnijem zakonodavnom tijelu u kojem sjede njegovi legitimni predstavnici. Teren. Prilaze nam ljudi koji su se cijepili jednom i rekli su mislili smo da ćemo se cijepiti jednom, da ćemo biti na miru. Nema mira. Tražili su drugi put, pa smo se cijepili drugi put. Pa su rekli morate i treći, pa sad ide četvrti. Navodno priča se da su, ne znam, osigurane i za petu i šestu dozu, možda za sedmu, možda za osmu. To je sve legitimno, no ono što bih htio reći, dakle, vrlo jednostavno. Prilaze nam ljudi koji su i cijepljeni i koji osjećaju da su narušene temeljne ljudske slobode. I uvjeren sam da ćemo ogroman broj potpisa imati i među cijepljenim građanima Republike Hrvatske. Naravno, da ovo parapolitičko tijelo nema pravo donositi odluke na razini zakona. Pogotovo ne odluke poput COVID potvrda koje ograničavaju selektivno prava ljudi. A danas je dokazano i znanstvenim istraživanjima i u praksi i u drugim zemljama možete vidjeti da te COVID potvrde ne ograničavaju širenje virusa. I to je razlog zašto pokrećemo referendumsku inicijativu o ukidanju COVID potvrda i ograničavanju neustavnog rada stožera. I ono što je već sada jasno, da ova naša inicijativa je najsnažniji, najmnogoljudniji i najveći proces koji se događa u borbi za slobodu poslije Domovinskog rata, budući da u posljednja 24 sata do ovog trenutka nam je prijavljeno 35.670 građana Republike Hrvatske koji su dali privolu, ispunili sve podatke i koji žele sudjelovati kao volonteri u prikupljanju potpisa.